nalazimo se u jednoj jako zanimljivoj prostoriji, pa molimo gospodina Željka da nam kaže gdje se točno nalazimo. Sad se nalazite u jednoj maloj prostoriji, to je muzejska zbirka u kojoj ima jako puno stvari, gotovo prenatrpano, jer taj je prostor zaista premalen. Ali koliko je prostor, ipak imam dosta tih predmeta koje možete vidjeti od preslica, slikopisa crva, oružja, nošnje. Da ne govorim o alatima koji su služili u predenju, posude, okviri stari preko 100 godina, različiti predmeti dnevne uporabe u domaćinstvu, stara škrinja preko 200 godina, zbirka ovdje srednjovjekovnog blaga sa područja Crlenike i numizmatička zbirka. Zatim slike naivaca imam, u ormaru imam knjižni fond od najstarijih stvari do suvremenih. Zidovi su ispunjeni satovima, najstarijim primjercima satova, naš domaći vura. Zatim diploma, ovdje je pred razdoblje naivne umjetnosti na staklu, Krist na staklu, vidite ga, ipak sam ga dobio za zbirku i dosta toga drugoga ima. Imam predmete koji datiraju čak i do 10-15 tisuća godina, to su dijelovi mamuta koji su nađeni ovdje na području Šarja u iskopu šljunka i pijeska. Što činite da se ovo narodno blago sačuva od zaborava i propadanja? Zaista ga pažljivo čuvam, čistim, redovito konzerviram i prezentiram javnosti, bilo putem izložaka koji su ovdje u zbirci, bilo putem tiskovnih materijala, novina, knjiga, tako da to nije ostalo nezabilježeno. Čitava kolekcija svih tih tvorevina koje su izrađene iz drva nalaze se u knjigama, nalaze se u prospektima muzejskih zbirki, odnosno muzeja Koprivnice, Bjelovara, Virovitice, Zagreba i dalje. Dakako, naši prelijepi primjera ima i po svjetskim muzejima, Beču, Budimpešti i tako dalje. Pogotovo naše pisanice. Preporučate li da učinimo nešto u smislu stvaranja seoskog suvenira? Preporučam da se prema sačuvanim uzorcima izrađuju manji primjerci, minijaturni, kao suveniri za turističke potrebe sela i tako bi se produžio vijek jedne bogate i značajne seoske tradicije. Hoću reći, kad gledam koliki je tu trud uložen, onda vidim da se isplatilo raditi. Nezadovoljan sam u tom pogledu što je malo još vremena izgleda preostalo. Puno sam planirao, a pitanje koliko će se ostvariti, jer to sve ovisi onom gore.